naslov je bombastičan ali i sama vijest je bombastična jer nešto se jako čudno počelo događati na međunarodnoj svemirskoj stanici a sve je počelo prije tjedan dana kada su svi svjetski mediji objavili vijest da je došlo do pukotine na svemirskom brodu sojuz pukotina koja je uzrokovala pat laka cijele stanice 49. He ljudi, dobrodošli natrag na Balkan UFO kanal. Bizarni događaj zadnjih nekoliko dana, stvarno bizarni. Nisam očekivao ovakve vijesti. Što se zapravo dogodilo? Idemo od samog početka. 29.8. kontrolori leta u Houstonu i Moskvi su primijetili pad tlaka u kabinama. Uzrok tog pada tlaka je dolazio sa ruske strane međunarodne svemirske stanice. Na brodu Sojuz, koji je prevezao astronaute u šest. mjesecu ove godine, pad tlaka nije bio drastičan, iduće jutro astronauti su pokrpali rupu veličine 2 mm. sumnjalo se na mikrometeorit koji je pogodio međunarodnu stanicu a inače mikrometeoriti svemirski otpad i ostala tijela predstavljaju realnu i veliku opasnost za ISS za one koji ne znaju engleski jezik ISS je engleska skraćenica za međunarodnu svemirsku stanicu i često ću je koristiti u ovom videu Mikrometeoriti su veličine od nekoliko mikromilimetara do 2 mm veličine i pri brzinama većim od 20.000 km na sat predstavljaju veliku opasnost, jer kao što možete vidjeti u ovom slučaju iz 2016. godine, kada je komadić nepoznatog porijekla ne veći od jelića milimetra ostavio 7 mm veliko oštećenje na prozoru ISS-a. Čisto za primjer, objekt veličine 1 cm bi probio stanicu kao metak kroz papir, a objekt veličine grejpa, to jest 10 cm u promjeru, bi izazvao totalno uništenje stanice. A rupa koja je izazvala pat tlaka je bila veličine 2 mm i astronauti su to brzo pokrpali iduće jutro. Ja sam mislio napraviti video o ovoj priči, ali na kraju mi jednostavno nije bila dovoljno zanimljiva. Sve do danas. Dimitri Rogozin, glavni direktor Roskosmosa, Ruske svemirske agencije, u ponedjeljak je, znači ovaj ponedjeljak je dao izjavu za medije kako ne vjeruje da je uzrok ove rupe bio mikrometeor iz razloga jer je rupa bila, slušajte sad ovo, napravljena iznutra, vjerojatno sa bušilicom i da će hitno pokrenuti istragu da saznaju kako je moguće da se nešto tako dogodilo i od strane koga. Ovo je vijest koju stvarno, stvarno, ali stvarno nisam očekivao. Sabotaža na međunarodnoj svemirskoj stanici od strane osobe koju je rupu pokušala više puta izbušiti, jer na taj zaključak ukazuju tragovi oko same rupe gdje je počinitelju svrdlo skliznulo nekoliko puta po oplati broda. Ovakvu vijest bi čovjek očekivao za 1. april, ali čini se da ovo nije nikakva zafrkancija. Prema raznim izvorima postoji mogućnost da je rupa nastala prilikom konstrukcije Sojuz broda na zemlji od strane nespretnog radnika Fusher, ali nevjerojatno je to da je to promaklo stručnjacima prilikom završnih ispitivanja konstrukcije i kvalitete samog Sojuz broda. Takve stvari bi trebale biti nemoguće, ali uostalom, ostalom da je takva rupa nastala na zemlji, odmah bi se vidio gubitak tlaka prilikom prvih testiranja, tako da to ne drži vodu, jednostavno ne drži vodu. Jedna druga mogućnost je saboter među samim astronautima. Posada iss trenutno broji šest astronauta, tri Amerikanca, dva Rusa i jednog Njemca. Njihova imena možete vidjeti ovdje. Zar je moguće da je jedan od ovih šest astronauta mogao učiniti ovako nešto, ugroziti sebe i svoje kolege? Ne znam, ljudi, stvarno nevjerojatno je. Kakva vijest. Neki špekuliraju da je netko od astronauta to uradi u nadi da će ranije otići kući. Ovo je realna opcija jer Rupa koja je izazvala pat laka nije bila životno ugrožavajuća. Izolacija u ovakvim ekstremnim slučajevima može izazvati psihičku nestabilnost pojedinca i može se dogoditi bilo kome bez obzira na obuku i trening. Takve stvari se prilikom testiranja kandidata za astronaute svode na minimum, ali ipak su moguće. Ovaj događaj i bušenje rupe od strane nepoznatog počinitelja se dogodio na ruskoj strani stanice u Svemirskom brodu Sojuz, u kapsuli koja inače služe za prijevoz astronauta na Zemlju, ali i natrag na ISS rusi su najavili opsežnu istragu amerikanci su trenutno oprezni u izjavama stvarno jedan bizaran događaj za koji nikada nisam očekivao da ću napraviti video zanimljivi dani su pred nama a recite mi što vi mislite o ovom događaju, želite li da ispratim ovu temu ako se pojave neke bitne novosti, javite mi dole u komentarima. Ako imate i vi neku svoju teoriju, a da je nisam spomenuo, slobodno pišite. A one među vama koji zanima kada će nastavak Zeta retikuli videa iz slučaja otmice Bete i Barney Hill. Nastavak stiže u nedjelju, već radim na njemu i prijevodu intervjua sa ovom ženom koji do sada nije nikad prikazan ovim prostorima, bit će stvarno jedan zanimljiv video. Ako stigne možda bude još jedan kraći video u subotu. Hvala vam svima na gledanju. Podržite kanal s jednim lajkom like ako vam se ovaj video svidio i vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!